Pitanje na autoputu za Beograd. Doput je počeo, žurimo u Bugarsku. Pa, sve nismo nadali. Grabimo kilometar za kilometrom, putokaz za putokazom. Beograd, Niš, Kumanovo. U zalazu sunca prolazimo kanjonom Rice Pčinje, od Krive Palanke na putu za Fustendil. Manastir Rila, smješten među strmim stijenama veličanstvenih planina Rile, vjekovima je bio sjetište bugarske kulture i umjetnosti. Osnovao ga je Ivan Rilski u 10. stoljeću, te je često rušen i prepravljan. Sadašnje građevine su iz 19. stoljeća, a bogato su ukrašene duborezom, naročito stropovi. Manastirska crkva je čitava oslikana religioznim motivima i ukrašena duborezom. Krelju toran je najstariji dio i potiče iz 14. stoljeća. Čitav kompleks odiše starinom i kulturom, te se stapa sa žuborom potoka i pjesmu vjetrova oko planinskih vrhunaca. Postavljamo manastir i žurimo za Borovec, ishodišnu točku za uspon na Musalu, najviši vrh Balkana. Najprije okrepa. Vječito pakovanje i prepakiranje. Idemo na Musalu, kroz šume i uz planinski potok Bistricu.
posvuda bogati planinski pašnjaci puni cvijeća. Jastrebac. Mali odmor, ali vrhovi u daljini zovu. Sunce peče nemilosrdno, no evo i kuće. Kuća Musala na 2790 metara, smještena je u 7. Rivsko jezero. Jezero je okruženo planinskim vrhovima. Voda je hladna i bistra i osvježuje. Šesto jezero i iznad njega vrh Ireček. Naš sutrašnji cilj, Musala. Stijenu Zvingu je pokrila sjena, znači valjana počina. Jutro je divan, miran dan. Naša grupa kreće na vrh. Najprije stazom oko 7. Jezera. Planinarska staza vodi strmo između stijena. Treće Rivsko jezero. Planinski vrhunci se ogledaju u njegovoj mirnoj površini. Sklonište pod Musalom, uz ledeno jezero, koje je prvo i najviše, i po njemu i usred ljeta plovi led. Thank you.
Uspon nastavljamo s trbim grebenom Musave. Na samom vrhu, na 2925 metara, je sklonište i meteorološka stanica. Konačno smo na najvišem vrhu Balkana Musali. Vrijeme je čisto i divan pogled na sve strane. Ledeno jezero. Sedmo jezero i dom Musala. Vrhovi Pirina pokriveni snijegom. Kratka okrepa i napuštamo vrh i surove stijene Musale. Oko jezera su potočići i cvijeće. Radosni što imamo iza sebe još jedan lijepi uspon, spuštamo se u dolinu dok sunce lagano tone iza planinskih lanaca. A sada pravac more. Pred nama je crnomorska luka Burgas. Lijepi trgovi, ali malo automobila. Sladoled se prodaje na vagu i čeka u repu. Velike pješčane plaže i stalno valovito more. Pristanište Burgas, ali ulaz zabranjen i tako dalje.
vozimo u pravcu juga, uz močvare koje postepeno prelaze u more. Kamp Črnomorec, tu ćemo ostati i odmoriti se. More je plitko, pa se zabavljamo skačući u valove. Dalje prema jugu, duge pješčane plaže, valovi. Posvuda pješčane dine, pustinski pjesak i paklena vrućina. Napuštamo vlažnu subtropsku močvaru i opet čamcem natrag. Nesebar, grad muzej, sjeverno od luke Burgas, smješten na malom otočiću koji je uskom prevlakom vezan s kopnom. Ostaci crkve Pantokrator iz 13. stoljeća građene od opeke sa brojnim ornamentima. Ostaci crkve stara Petropolija iz 5. stoljeća. Crkva Sveti Ivan, danas muzej iskopina iz rimskog doba. Crkva Sveti Stefan.
ostaci crkve Sveti Ivan Aliturgeos. Bedeme grada sagradili su Grci u 5. stoljeću prije naše ere. Velika plaža i kupališni centar Slančev brjeg obiluje ogromnim hotelima i turističkom gužvom. Idemo dalje, pravac Varna. Poznata plaža, zlatni pjasci, opet hoteli, masa kupača, pjesak i prljavo more. Hobite kami, erozijom ispravno tlo sa gromadama kamenja. Ostaci starog grada Veliko Tarnovo, osnovano u 13. stoljeću i u srednjem vijeku glavni grad Bugarski.